Sljedeća prijateljica zove se Marina Pehlić, ona je doktorica medicine iz Splita, zaposlena je kao znanstveni etnolog na katedri za biologiju Medicinskog fakulteta u Splitu, te studentica doktorskog studija biologija novotvorina. Nitko ne zna što to znači, osim nje. Možete je poslije pitati. U slobodno vrijeme volontira u udruzi Most, koja se bavi problemima mladih i beskućnicima, te kampira zajedno sa svoja dva draga psa, mješanca, Tisom i Pakijem. Također redovno posjećuje sve koncerte koje stigne u državi i okolici, po nekom čudnom zakonu suprotnosti. Tako nježna duša izabrala je za temu tumorsko umijeće ratovanja. Marina Pehlić. Dobro večer svima. Ako ste se ikad pitali kako nastaje tumor i kako tumorska stanica provodi svoj veliki ratni plan protiv imunološkog sustava ljudskog organizma, a ako se to i niste pitali, ja ću vam to večeras malo pojasniti. Naime, tumorska stanica nastaje od normalne stanice ljudskog organizma, koja zbog svojih unutarnjih faktora, na primjer gena, i zbog svojih vanjskih faktora, primjerice virusa ili zračenja, mutira u tumorsku stanicu. Takva stanica se odlučuje navući na sebe uniformu neprijateljske vojske, koju u ovom slučaju predstavljaju antigeni. A što su to antigeni? Antigeni su bjelančevine na površini svake stanice koje odražavaju vrstu koju pripadaš. I sad se ona koristi starim navadama ratovanja, poznate još od stare antike pa i do Kine. Naime, ona tu uniformu napravi prvo maskirno. Znači, antigeni jako sliče stanicama imunološkog sustava organizma u kojem se nalaze. Također, tu uniformu može napraviti neprobojnom, takozvanu pancir. Kako to radi? Tako da je promijeni i odbija svu tešku artiljeriju imunološkog sustava. Nadalje, koristi se tehnikama kao što je dimna zavjesa. Ona otpušta tvari u svoju okolicu i time vara imunološki sustav da je uopće tu. Također, ona koristi staru antičku tehniku, formaciju kornjače. Ona se okruži stanicama imunološkog sustava poput štitova i tako se može šuljati različitim putevima. A koji su tu putevi u ljudskom organizmu? To su krvne žile i limfne žile. I tako, skrivečki šuljajući se, dođe do jednog udaljenog organa i tamo napravi svoj novi vojni kamp. Što je potrebno za novi vojni kamp? Infrastruktura. Kako ona to radi? Opet lučeći tvari koje potiču nove krvne žile da rastu i donose njoj hranu i potrebno streljivo. To se u medicini naziva neoangiogeneza. Također, kao jedno neugodno iznenađenje, u još udaljeniji organ može poslati trojanskoga konja, poznatio kao metastaza. Ali nemojte misliti da ljudski organizam bespomoćno stoji. Tu nastupaju biomedicinske znanosti i napadaju svih raspoloživih sredstava. Tu nastupa biološko oružje, to je imunoterapija, kemoterapija kao kemijsko oružje, borba prsa u prsa, to bi bilo kirurška terapija. Nadalje imamo i nuklearno oružje, to je radioterapija ili zračenje, te na posljedku špijunaža. A špijunaža bi nam bila genska terapija koja onda uništava neprijatelja iznutra. No nemojte misliti da je sve tako crno, ima i nečega ružičastoga. I mi, jako naoružani, čak i do zuba, stupamo hrabro naprijed u pobjedu nad tumorima.